Pozdrav ljudi! Danas ću vam pokazati jednu najbolesniju igru na svijetu. Znači, to vam je igrica gdje vam igrač trči u mjestu s loptom. Meni i mom kumu se dogodilo ja ovako, mi igramo sad. I igrači stoje. A golman ovako, igrač stoji na igralištu, a golman ovako trči po igralištu. I ko lud, ko muha bez glave. A igrač trči u mjestu s loptom. Da, igrač ovako trči u mjestu sa loptom. I kad izvodi korner igrač, glava mu se okreće. Da, glava mu se okreće. Ljudi moji, pokazat ću vam kakva je to luda, bolesna igrica. Ko u hororu se vrti glava. I bilo se dogodilo kao kad je izvodio korner, da je lopta zaglavila na onoj šipki. Gol liniji, a igrači su trčali kao muhe bez glave. Evo ga, i gledajte ovo. Ne znam. Kako bolesna igrica. Go, peš, i on doda tamo neki bijeli. Iz Njemačke. Ne može to. Igrača stigla igrica je toliko bolesna. Šta je igrica? Vidi ovo! Preporučujem vam teku koji je za igru tu igru da se lokaju. Ili da se ubiju, ne znam. Vidi ovo, koliko jako skakuje ta igra. Da ne može to doći do lopte. Nije da može dobiti, jer ta igra je bolesna. Nije nešto kako. Ne znam da je to. Na primjer, tehnička igra je tu igrica nekoliko jako skakuje. Gledajte ovo. Kad sam kad smo igrali, sam probali, uopće ne je toliko jako skakuje. Vidite ljudi moji. Evo, zamrzno. Gledajte. Dobro. Bolesnu igru na. Ako vam se svidjela, ostavite like. Ako nije, nemojte ništa. I sve mi se sad zamrzlo. Evo vidite, evo igra. Bolesna. I dobro, to je bilo to od ove epizode.